Došao sam na Zadar Outdoor Festival, trčat ću danas ovih 5 km, sutra trek na Ugljanu. Zadovoljstvo mi je da sam mogao dovesti svoju suprugu i starijeg sina. Do sad nam je prekrasno, zbilja je predivno, a jako se veselim da trčimo 5 km. It's amazing, it's a great idea, great opportunity. We were here just looking the sun. It's a great opportunity to be here running with you. Prošle godine je bilo isto fantastično organizirano, tako da mislim da neće biti ništa manje ni ove godine. Atmosfera je savršena, okupili su se ljudi koji vole provesti aktivno svoje slobodno vrijeme i uživat ćemo. S obzirom da sam i prošli tjedan trčala i Wingse i još nešto, već treći tjedan sam zaredom u Zadru i dolazim non stop i dolazit ću. Uvijek je savršeno. Jako ugodan osjećaj uz veliku vrućinu, sparinu, sunce, ali sve to padne u vodu kad dođeš prvi na cilj. To je jedna pozitivna stvar, nešto se novo događa, kad je reč o sportu to je nešto prelijepo i samo riječi hvale imam.